Danas se obilježava 13. godišnjica od ubistva Branislava Garića, potpredsjednika SDS-a koji je svirepo ubijen. Sramni sudski proces protiv njegovog ubice pokazatelj je da je pravosuđe u Republici Srpskoj još prije 10 godina bilo politički obojeno i slijepo na pravdu i bol porodice i prijatelja našeg Branislava, istakao je Mirko Šarović, predsjednik SDS-a. Na nama, članovima SDS-a, je da pamtimo Branislavovu istrajnost, požrtvovanost i viziju boljeg doboja i Republike Srpske koju je sanjao, naglasio je predsjednik SDS-a.